Šta bi to bio klijentov put? Znači, u pravilu sad govorim za fitness trenere. Znači, kad vam dođe neki rekreativac koji nije prije trenirao ili je trenirao pod navodnicama neuredno, trenirao je pa mjesec dana nije trenirao, tri mjeseca nije trenirao i se često dešava da ljudi nisu trenirali zadnjih 5 godina ili 10. Znači, to su neke normalne situacije. Ono što je prva stvar, prva faza koju mora proći je faza adaptacije i učenja. Faza adaptacije i učenja se odnosi znači, na učenje neke tehnike. Znači, morate ga prvo naučiti određene vježbe. Kroz to će isto naravno reagirati, ako nije ništa radio, ako napravi bench sa praznom šipkom, dobit će upale. I kroz tu učenje tehnike, naravno, još vi pripremate mišiće, zglobove, tetive i sve na opterećenja koja slijede. Znači, on se mora adaptirati, mora napraviti određen broj treninga. Da li će to biti 2 puta tjedno, 3 puta tjedno, da li će to trajati mjesec ili 2, vidjet ćete po njemu. Također, učenje što se tiče zagrijavanja, učenje što se tiče oporavka, jer ako napravi trening, a popije 5 pivi svaku večer, neće biti dobro. Što se tiče prehrane, znači šta treba jesti prije treninga, nakon treninga, šta treba jesti inače da bi jednostavno bio spreman za trening. Ako pojede ćevape prije treninga, neće baš se dobro osjećati, će sva krv biti u želucu i druga stvar, znači probavljat će to šta treba i bit će sav umoran. Također i šta da ujutro pojede, ima energiju, da mu objasni šta su ugljohidrati, šta su proteini, šta mu treba za mišni oporak, šta mu je gorivo i tako dalje. Znači to je neka faza adaptacije učenja. Kad prođete tu fazu, obično ide faza oblikovanja tijela, mršavljenje. Znači, neovisno da li on ima 3 skila viška ili ima 3 kile viška, on mora izgubiti masnoće, se može desiti da vam on izgleda 3-4 kila, ali je postotak masnoće 25 ili tako nešto. Pa naravno da ga morate prvo smršaviti, morate ga prvo oblikovati da bi on bio zadovoljniji, da ga dovedete u neko stanje. Osim toga bit će i tetivama i zglobovima svima lakše ako vi sad, ne znam, imate 85 kila pa smršavite na 80. Naravno da je lakše izvoditi vježbe i manje stres. 1 kila, ne znam koliko stres radi na koljeno, ali jako puno. Znači, često puta sportaši su morali smršaviti da bi manje bolova osjećali. Tako je isto kod rekreativaca. Osim toga, mora poboljšati izgled da jednostavno vidi napredak. Morate ga oblikovati, dovesti u neko stanje. Sad tu ne treba biti neki naglasak totalno kalorijski kog deficita, nego jednostavno vi ćete na taj način, kad mu malo promijenite prehranu, kad on ubaci trening kroz sam taj način će on jednostavno promijeniti odnose i mišića i podkožnog masnog tkiva i bit će bolje. Znači, to nije ekstremni cilj, ni sada ga stavite ono bez ugljohidrata mjesec dana, pa će on sad smršaviti, napraviti transformaciju. Nije cilj transformacija, nego je cilj još uvijek neka adaptacija, ali malo drugačije ciljeve. Nakon toga, kad napravi fazu oblikovanja tijela, mršavljenja, to isto može trajati, znači ova će možda trajati 1 mjesec do 3 mjeseca. I ovo isto može trajati 1 mjesec do 3 mjeseca. Nakon toga idete na fazu izgradnje mišića. Faza izgradnje mišića se ne odnosi samo na hipertrofiju, da će ga sad nabilat da će dobiti 10 kg mišića. On će dobiti fazu izgradnje mišića ako radite i samo sa većim težinama određene vježbe, znači jednostavno će se mišići ojačati. To ne mora biti vidljivo, ne govorimo sad o hipertrofiji, nekoj bodybuilderskoj gdje vi vidite znači na oko da se nešto promijenilo. Ali ovoga naravno će dobiti tu mišiće, očvrsnut će, jer na taj način će biti bolja prevencija što se tiče povreda, što se tiče svakodnevnog života, a i on se tu adaptirao na određene vježbe, morate mu dati neke vježbe koje su malo teže i malo jače. Nakon toga možete neku takozvanu atletsku fazu napraviti gdje će osoba kad dođe do toga reći gledajte super, ovo hoću još na prednje vježbe, onda možete tu malo baciti neku lakšu pliometriju, možete neke ubaciti lakšu brzinu, neke lakše dionice, intervale, mislim lakše u odnosu na sportaše, ali opet za rekreativce jako napredne. I možda će osoba u ovoj prvoj fazi želi samo trenirati, znači želi biti zdravija, želi krenuti. U ovoj fazi je naglasak na izgledu, znači želi promijeniti izgled. Ovdje još više na izgledu, ali i na sposobnostima, a ovdje želi podići sposobnosti, želi se možda baviti nekim hobijem, igrati tenis, igrati nogomet u slobodno vrijeme i tako dalje, ići na planinarenje i onda će za to biti spreman. I ako vi sad tu pogledate 3 mjeseca, 3 mjeseca, 3 mjeseca, vi tu osobu držite godinu dana. Ono što treneri često puta griješe, naprave samo ovu fazu ili čak ne naprave tu fazu samo ovu, izgube klijenta nakon 3 mjeseca. Znači, vi morate sa klijentom imati neki customer journey gdje ga vi vodite i dajete mu nešto dalje.
Naravno da će tu biti isto neke nove stvari. Tu ćete možda ubaciti neke stvari što inače nije radio, da li sa šipkom, da li sa bučicama, da li sa bugarskim vrećama, indijskim palicama, a ovdje će možda biti neki kružni jednostavni treninzi. A ovdje ćete početi ovoga malo neke sustave treninga bodybuildinga ubacivati. Možda ćete ubacivati, ne znam, kettlebell ćete ovdje ga upoznati, a ovdje ćete ga upoznati sa nekim drugim varijantama, deadliftova, čučnjima i takvih stvari. A ovdje ćete ga upoznati sa skokovima, sa nekim skipovima i tako dalje. Znači, za svaku fazu imate neke sadržaje koje su drugačije napredni. Znači, uvijek gledajte taj customer journey, vi ga možete malo adaptirati, ali u pravilu to izgleda ovako.